Pozdrav svima, ja sam Josip s Bytebox.com i danas ću vam pokazati kako koristiti Home TV videoteku. Home TV videoteka ima bogat izbor filmova i što je najvažnije, omogućava da na vrlo jednostavan način posudite bilo koji film. Da bi došli do videoteke, prvo otvorite glavni Home TV izbornik pritiskom na tipku menu na svom daljinskom upravljaču. Koristeći navigacijske tipke pronađite opciju videoteka u glavnom izborniku i pritisnite OK da bi potvrdili odabir. Nakon toga otvorit će se glavni izbornik videoteke gdje se vidi pregled svih kategorija i žanrova. Koristeći navigacijske tipke prvo pronađite željeni žanr, na primjer u ovom slučaju komedija, i pritisnite tipku OK da bi potvrdili odabir. U sljedećem izborniku na isti način odaberite podžanr i pritisnite tipku OK da bi otvorili popis filmova unutar izabranog žanra. Popis svih dostupnih filmova unutar tog žanra možete pogledati koristeći navigacijske tipke. Jednom kada pronađete željeni film, pritisnite tipku OK, nakon čega će se pojaviti dodatne informacije o filmu, kao i cijena najma za odabrani film. Ako ste zadovoljni viđenim, pritisnite zelenu tipku na svom daljinskom upravljaču da bi odabrali opciju kupnje. Zatim unesite PIN i pritisnite tipku OK da bi potvrdili kupovinu. Da, toliko je jednostavno. Ne morate se čak ni brinuti oko plaćanja jer se cijena filma automatski dodaje na vaš račun telekomunikacijskih usluga, te će ukupan iznos najma svih filmova iz videoteke u tom mjesecu biti prikazan kao posebna stavka na računu za taj obračunski period, odnosno mjesec. Sada kada ste posudili film, možete ga pogledati neograničen broj puta unutar sljedećih 24 sata. Ako ga želite pokrenuti odmah nakon kupovine, to možete učiniti pritiskom na zelenu tipku na svom daljinskom upravljaču. Ako ga pak želite pogledati kasnije, možete ga pronaći na glavnom izborniku videoteke u kategoriji Moji sadržaji. Ako posuđeni film planirate gledati kasnije, ne zaboravite da će vam biti dostupan samo unutar sljedeća 24 sata. Jednom kada pokrenete film, možete ga u bilo kojem trenutku pauzirati, ubrzavati ili premotavati, a zato koristite odgovarajuće tipke na daljinskom upravljaču.